Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U večerašnjem izdanju Osvrta razgovaramo o ženama u politici i njihovom doprinosu kod jačanja ravnopravnosti spolova. Moji gošće su Slavica Bartulović-Barač, gradska vijećnica i predsjednica povjerenstva za ravnopravnost spolova, i Maja Dvornik, koordinatorica za 10. izbornu jedinicu Narodne stranke Reformisti. Dobro večer, dobrodošli u Osvrt. Dobro večer. Idemo za početak pogledati uvodni prilog kolege Ilije Radića. Helena Štimac-Radin, ravnateljica Ureda za ravnopravnost spolova Vlade Republike Hrvatske, u Ženevi je sudjelovala na sjednici Odbora za ljudska prava Ujedinjenih naroda. Povod je bio predstavljanje trećeg izvješća o provedbi Međunarodnog ugovora o političkim i građanskim pravima, koji je instrument Ujedinjenih naroda i sadrži obveze vezane uz ravnopravnost spolova, koje su zemlje članice dužne izvršavati. Štimac-Radin bila je dio hrvatskog izaslanstva i izlagala je pred Ujedinjenim narodima detalje o provedbi spomenutog ugovora u Hrvatskoj. Nimalo ih općenito kako provodimo naše strategije, koji su učinci provedbe naših strategija. Posebno ih je zanimalo položaj žena na selu, što činimo u smislu da unapređujemo njihov položaj. Zatim pitanje nasilja nad ženama i pitanje primjene protokola o postupanju u slučaju seksualnog nasilja. Isto tako ih je zanimalo koliko promoviramo i na koji način najvažnije međunarodne dokumente u Hrvatskoj koji se tiču i ljudskih prava, pa onda i prava žena. Žene u ruralnim predjelima su bile godinama neravnopravne, čak i potlačene. Posljednjih godina napredak je po tom pitanju enorman, tvrdi ravnateljica Ureda za ravnopravnost spolova, no prostora za napredak još uvijek ima. Jedna od konkretnih mjera je to da se potiče poduzetništvo ruralnih žena, što je i jedna od mjera naše strategije za unapređenje poduzetništva žena u Hrvatskoj. Dakle, posebno se izdvaja segment ruralnih žena u smislu da bi trebalo dati prednost njihovim projektima kada apliciraju za malo poduzetništvo. Hrvatska po prvi put u svojoj povijesti ima ženu predsjednicu, Kolindu Grabar-Kitarović, koja je prisegnula pred još jednom ženom, predsjednicom Ustavnog suda Jasnom Omejec. U javnosti se pojavila teza kako je hrvatska vlada zakonski propisala udio od minimalno 40% podzastupljenog spola na političkim listama. Štimac-Radin napominje kako to nije novost, te da takva zakonska odredba već postoji od 2008. godine. Ono što je vlada sad napravila, ona je otišla korak dalje, pa je onda u zakonu o izboru zastupnika i zastupnica u Hrvatski sabor propisala da liste koje neće sukladno zakonu o ravnopravnosti spolova imati najmanje 40% podzastupljenog spola, a to su, svi mi znamo, dobro žene, neće moći biti prihvaćene, odnosno biti će odbačene prilikom predlaganja. To je ta novost koju donosi novi zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor. Ova odredba bi trebala doprinijeti promjenama u strukturi saborskih zastupnika. Očekujemo da će ova izmjena konačno dovesti do povećanja udjela zastupnica u Hrvatskom saboru. S obzirom da mi već od 2000. godine stalno se krećemo negdje oko 20% zastupnica, dakle uopće tu nema napretka. I vrijeme je da se taj, da tako kažem, prag od 20% zastupnica probije i da konačno nakon 15 godina imamo više zastupnica u Hrvatskom saboru. Povećanje broja žena u parlamentu će, drži Štimac-Radin, doprinijeti i drugačijoj politici Republike Hrvatske. Mislim da je očito da veći broj žena u saboru, kad se postigne na kritična masa ženskog spola u saboru, da će sigurno utjecati puno jače na određene zakonske izmjene, koje su naravno usmjerene prema uspostavljanju brže ravnopravnosti spolova. Evo, poslušali smo i pogledali uvodni prilog. Kako vi komentirate ove izmjene zakona? Pa evo, ja pozdravljam definitivno ove izmjene zakona jer napravljen je jedan određeni korak koji će sigurno pomoći i koji će doprinijeti u poboljšanju položaja žena u politici.
ali isto tako moram primijetiti da je jako važno da promatramo sam taj proces i da vidimo koliko će zapravo političke stranke i na koji način raspodijeliti taj udio žena. Jel može nam se dogoditi da kad pričamo o 40% jednake zastupljenosti, da žene ipak završe nekako na dno samih lista, na ta neprolazna mjesta. Tako da zapravo i poštivanje same kvote zastupljenosti ne mora nužno značiti da ćemo imati povećan broj žena u saboru ili u vijećima. Pa slažem se, apsolutno se slažem sa kolegicom Bartulović. Međutim, problem je kod naših stranaka već kad je bila sama rasprava o zakonu. Ono što je mene osobno iznenadilo i što me svaki put iznenadi su bile reakcije upravo žena. Uh-huh. I onda je krenula priča o nedostatku žena, o problem je u tome što ne postoji dovoljan broj kvalitetnih žena. Posebno to su žene komentirali. I žene, naravno, muškarci tradicionalno, ali i žene. Aha. I žene iz određenih stranaka. I mene svaki puta definicija kvalitetnih žena ponovno iznenadi. Mm-hmm. Po ko zna koji put, jer valjda se smatra da evo, od kada imamo demokraciju, ovih 25 godina, da nas vode samo kvalitetni muškarci. Da, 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 da. I zato nam je politika ovako dobra i napredna. Dakle, ja apsolutno pozdravljam ovaj korak. Mislim da su udruge ovdje napravile jedan ogroman posao i da bez civilnog sektora do ovoga ne bi došlo. Pritisak je išao apsolutno na sve stranke. 40% je dobar start. Mi tražimo 50% prostora. Nas ima 51%. Međutim, smatram da smo ipak ravnopravni i da trebamo ići 50-50. Dakle, kao što je nedavno rekla jedna aktivistkinja, naša poznata Rada Borić, tražimo 50% svemira. I to je točno. Dakle, dok ne dođemo do onih 50%, ja neću biti zadovoljna i dok ne dođemo do sistema, ono što oni nazivaju ZIP, kao patent, da, to je moje iduće pitanje, 1-1. Ja? Mm-hmm. Jer upravo ovo što je kolegica rekla, vrlo lako bi nam se moglo desiti da žene završe jednostavno na zadnjim mjestima na listi i da se na taj način neće padat liste, super, mm-hmm, ali će se završavati na zadnjim mjestima, što je već tradicija u Hrvatskoj, da se razumijemo. Pogledajte liste i vidjet ćete da su zadnja mjesta obično rezervirane za žene. Htjeli ste nešto komentirati? Pa da, htjela bi se samo na dodati da paritet ne trebamo promatrati samo kao broj i kao postotak, jel? Već moramo to shvatiti kao jednaku ravnomjernu zastupljenost obaju spola. Da. Zato je jako bitan taj ZIP sistem. Znači vi ga podržavate? Apsolutno. Apsolutno, jer znači kaže da to malo već pretjerano. Ma pazite, vi morate... Forsiranje. Pazite, vi morate stvoriti, obično se kaže, hoće li biti dovoljno žena? Biće dovoljno žena. Evo, gospođa Radin je govorila da su se stvorili preduvjeti i da su žene u ruralnom području krenule sa poduzetništvom. Međutim, prvo su krenule mjere. Dakle, vi morate napraviti određeni temelj. Kada vi napravite temelj u strankama, žena ima zainteresiranih žena. Međutim, kada vi konstantno, žene uđu u stranke i trude se duplo više, da se razumijemo. Ja vjerujem da kolegica dijeli moje mišljenje. Nije lako biti žena u politici. I non stop lupamo u nekakve staklene zidove i zidove od nekih drugih materijala. I u nekom trenutku žene počnu odustajati. Dakle, kad vi stvorite jedan preduvjet gdje se kaže mora biti 40% žena, mora ići se na ZIP sistem, vjerujte mi da će biti dovoljno žena. Ma naravno, treba stvoriti preduvjete. Ako se ne stvore preduvjeti, mislim, bilo koja priča je suvišna. Evo, mi se često pozivamo na Europsku uniju i na stanje, evo, na primjer, u Europskom parlamentu podatak na kojim sam naišla, 35,2% žena, a žene zauzimaju samo 22,8% ministarskih pozicija. Nisu baš toliko ispred nas. Ne znam, evo, ja, ako mogu, mm-hmm, pa... Mm-hmm. Ja sam prije nekakvih deseta godina bila hrvatska predstavnica na
samitu poslovnih žena u Barceloni. Uvjerena da smo mi na nekakvom crnom začelju što se tiče ženskih prava. Onda me začudilo da smo mi nekakva, nazovimo, zlatna sredina. Aha. Dakle, tu se krećemo u tim evropskim okvirima, jer recimo jedna Španjolska ima apsolutnu podzastupljeno žena. Dakle, nekakve Italija, zemlje, Evropske unije za koje sve sam mediteranske. Mislila, sve mediteranske i žene, i u stvari zemlje gdje je na neki način izražen patrijarhat. Pa jednim dijelom i kroz katoličku crkvu, bez daljnjega. Dakle, mi ne odskačemo puno od toga. Dakle, kod nas u našoj vladi trenutno od 5 potpredsjednika je jedna jedina žena. Dakle, situacija se u Europi ide vrlo sporo i jednostavno ni u Europi još uvijek ne postoji prava klima da bi žene bile više zastupljene. Jedino, mislim, u Švedskoj i Finskoj, gdje je to nešto sasvim drugačije. Daleko razvijenije i koje već imaju neke određene razvijene preduvjete koje i omogućuju samim ženama da se jače i bolje aktiviraju, pa tako imaju i bolje rješene i od skrbi, znači vrtiće, od skrbi za djecu, skrbi za starije i puno više rješenih, na puno bolji način rješene i ostale egzistencijalne probleme. Te neke preduvjete da bi žena mogla. Pa pazite, tako, mi se nismo makli od praktički puno od Pekinške platforme. Dakle, Pekinška platforma koja je, koliko znate, to je jedan svjetski dokument. Dakle, žene iz cijeloga svijeta su je izradile, gdje se napravio onako jedan čvrsti temelj ispod kojega se ne može. Ja? Dakle, temelj kako bi trebala izgledati ženska ljudska prava. I međutim, to sve ide strahovito sporo. Jednostavno nailazite svuda na klipove. Evo, ovo upravo što se događa kod nas. Gdje ćemo mi naći 40% žena? Za Boga miloga, mislim, to je zaista jedna suluda priča. Žene postoje, žene se žele baviti politikom, međutim, naravno, dajte preduvjete i žene će se vrlo rado baviti. Pazite, žene su u Hrvatskoj školovanije od muškaraca. Više ih završava fakultet, više ih magistrira i više ih doktorira. I sad odjednom, nakon te faze učenja, nema ih. Ok, postoji nešto što je normalno, da žena rađa, da ima obitelj i tako dalje. Međutim, postoje žene koje se i posvete karijeri, njih je danas sve više. Nije nužno da je porod i djeca moraju biti zapreka da bi se žena bavila i politikom, jer naravno i muškarac treba preuzeti svoje obveze. Naravno. Dakle, treba jednostavno, ovo što je kolegica rekla, stvoriti preduvjete. Kad vi stvorite preduvjete, vjerujte mi, mladi žena u srednjim godinama, ima ih dovoljno i sa to i sa debelim iskustvom, koje mogu biti u politici i koje mogu zaista biti jako dobre potpredsjednice i ministrice. Evo, kad ste to spomenuli, evo gospođo Bartulović Barać, žene nekako najčešće dobiju resore gdje nema toliko novaca, a i u ministarstvima i u tim tijelima državne uprave su uvijek nekakve voditeljice. Nikad to nisu neka, nikad, uvjetno rečeno, neka visoka Rijeđe mjesta, savjetnička. Rijeđe se žene biraju i na takva mjesta i to je jednostavno problem onaj od svjetonazorskog, od patrijarhalnog samoga sistema, od rodnih stereotipa koje nekako ženu jednostavno i žene ne budu i birane i ne budu poticane da idu na takva mjesta. Ali opet se tu možemo i nadovezati da ako su žene dovoljno sposobne da budu pomoćnice, da budu savjetnice, zbog čega ne bi bile sposobne i da budu na vodećim pozicijama kao ministrice. Je li uopće lako doći na listu kao žena za Sabor? Nije. Je li to... Nije, apsolutno nije. Kaže se žena, ali je li uopće lako doći do toga? Ne, pazite, do sada nije bilo. Ja se nadam da će se sa ovim ipak nešto malo situacija promijeniti. Ne vjerujem da drastično, iskreno. Stranke će ipak poprilično toga napraviti da žene
stave na neka malo lošija mjesta i objašnjavat će kako nema dovoljno žena. Ali recimo ja mogu reći, govoriti iz svoga primjera. Ja sam nekakvih gotovo 10 godina bila u Hrvatskoj seljačkoj stranci, nekim jako dobrim godinama za politiku, dakle imala sam nekakvih 30 godina kada sam startala u cijelu tu priču. I bila sam na jako visokim funkcijama u stranci, dakle ono, od potpredsjednice nadalje. Desilo se to da u trenutku kada smo radili listu za sabor, za ženu je postalo jedno jedino mjesto i to na broju 12. Dakle, 10. izborna jedinica, za ženu je rezerviran broj 12. Pazite, HSS, za kojeg se znalo da ako uđe jedan, da će to biti fantastično. Jer tako je i zaista se tako na kraju i desilo. Međutim, žena koja je bila u stranci, koja je u tome trenutku, nas je bilo nekoliko žena, u najmanju ruku vrlo aktivnih, koje smo bili u glavnom odboru i tako dalje, nismo mogli preći kolege koje niti su imale funkciju, niti su imali čak ni adekvatno obrazovanje, niti su radili onoliko koliko smo mi radili u politici. Dakle, ja sam na svojoj koži osjetila kako to izgleda kada se kroje liste. Znate, to je jednostavno muški svijet u puno toga. I te stvari se zaista trebaju promijeniti jer mislim da nakon svih ovih godina smo mi još uvijek gotovo na početku, meni je to neprihvatljivo. Jeste vi kad osjetili ovo, doživjeli što je gospođa Dvornik, ove nekakve možda staklene stropove, barijere? Pa mislim da, da je svaka žena u jednom trenutku svog života doživjela upravo to, jer jednostavno, kao što je kolegica rekla, sve je dobro do jednoga momenta dok ne dođe situacija biranja. I onda se uvijek daje prednost muškarcima, jer su većinom muškarci ti koji kreiraju liste. Mislim da definitivno s ovom promjenom u zakonu će se dogoditi neke promjene, ali posao je... Pa mogu se usuditi reći još uvijek na početku, jer mislim da definitivno ona glavna promjena, ona svjetonazorska, još zahtjeva puno rada i puno angažmana. Da, kad smo kod svjetonazora, idemo poslušati što su naši sugrađani komentirali na ove izmjene zakona. Da žene trebaju biti zastupljene u policiji s 40%. Ja bih bar 80% stavio žena, sigurno. Podržavam. Pa mislim da to treba ovisiti o stranci kao tako, a ne, mislim, listi kao tako, a sada će biti 40%, 60%, meni sasvim sve jedno. Zašto ne i više? Zašto ne i više od 40%? Žene imaju svoju vijugu puno kvalitetniju i bolju od muškaraca. A ovi naši političari očito da se boju žena ili su seksualno zapostavljeni ili nešto nije s mozgom kako toga. Pa mislim da bi trebalo biti ravnopravno, da bude 50-50. Pa neka naših žena. A mislim da je dobro da se svaka žena može lako uključiti u politiku ako to želi i što ih ima više da je bolje. Mislim da ženama treba dati mogućnost da se bave politikom, a ključevi su davno propali, pa ne možemo ni sad, mislim, baš po ključu. Mislim da su žene dovoljno sposobne i educirane u našoj zemlji da bi trebale dobiti priliku. Mislim da je to dovoljno, 40%, ali da nije za mene to toliko ni bitno. Pa mislim da ima malo žena u politici i da bi trebalo to popraviti. Zašto? Pa žene su pragmatičnije, manje sklone konfliktima, čini mi se, a i konačno radi cijele priče oko žena, ravnopravnosti spolova, demokracije i svega ostalog. Evo čuli smo komentare naših sugrađana, vaši sad komentari na to. Pa u stvari ja sam oduševljena. U najmanju ruku iznenađena sam da zaista evo dobili smo sve doti jedan je pozitivan i to, komentar. Da, priličan jako broj. Pozitivan komentar. Jako pozitivan komentar što u stvari pokazuje da ljudi primjećuju da je ipak ta ženska energija, ženski način da donosi nešto dobro u politiku.
i da to ne mora nužno, zaista, bez obzira, nas uvijek gledaju kao nježniji spol, jesmo drugačije, ne trebamo govoriti da smo isti. Jesmo drugačiji, naravno, ali imamo iste sposobnosti. I žene zaista donose u politiku jednu sasvim drugačiju priču, kao i što donose jednu sasvim drugačiju priču u poduzetništvo. Dakle, žene pokušavaju stvari rješavati dogovorom. Nema nekakve pretjerane agresije. Istraživanja su sama pokazala. I u krajnjoj liniji ženama treba da šansu. Dakle, ono što sam rekla, treba zaista napraviti jednu klimu u kojoj će se žene dobro osjećati. I tu u strankama. U strankama, ali je bitna edukacija. Pazite, trebalo bi krenuti kroz edukaciju od osnovnih škola. Mi smo do sada radili edukacije po strankama, radili edukacije sa odraslim ženama. Edukacije trebaju ići od muškaraca, od žena, od male djece, dakle u školama, da se priča o ravnopravnosti spolova, o rodnim ulogama i tada će se stvari zaista pomaknuti sa mrtve točke. Evo, kako stvoriti atmosferu pozitivnu za ženu u jednoj stranci gdje se ne treba laktariti i boriti za nekako svoje mjesto? Kako vi gledate na to? Pa evo, ja mogu dati primjer kako je to u mojoj stranci. U SDP-u mi imamo dosta jak forum žena koji zapravo ima dosta svojih članica koje su aktivne u samom radu stranke. Nisu toliko vidljive put vani možda, ali su dovoljno aktivne u samoj stranci. I evo, možda je dobro na ovu temu kad već pričamo o kvotama da spomenem da je znači prvi socijaldemokratski forum žena u SDP-u osnovan 95. godine, dok je 96. godine, znači godinu dana nakon osnivanja, već tada usvojena ova kvota od 40% jednake zastupljenosti kao statutarna odredba. Tako da je definitivno sam taj forum i rad foruma žena unutar stranaka jako bitan na poticanju žena, na osnaživanju žena, a u ostalom i na osvješćivanju i muškaraca. I nadovezala bi se na kolegicu kad govorimo o tome da nismo potpuno isti. Naravno da nismo isti i mislim da je jako bitno ženama da shvate da ne trebaju prihvatiti mušku igru, već da one imaju svoj jedan ženski princip koji je kao takav dobar i da sa svojim ženskim principom oni mogu stati uz rame muškim kolegama. Uh-huh. A upadaju li žene često te nekakve zamke muškog svijeta? Preuzimaju li možda nekakve ponašanje muška? Pa da, vrlo često preuzimaju mušku ulogu upravo zbog toga, jer pazite, s kim ste, takvi ste. Dakle, ako su većina kolega, dakle, sa kojima vi radite, ako ste jedina žena, vi jednostavno, nužno počnete preuzimati takav način ponašanja. I žene onda znaju biti vrlo grube prema drugim ženama, jer su se jednostavno vidjele su da je to ono situacija u kojoj na određeni način pobjeđuju. Dakle, moraš biti veći frajer nego oni koji su oko tebe. Dakle, to apsolutno nije put. To odmah da riješimo, to nije put. I to je najgori mogući način. Žene moraju biti ženama podrška. Ovo što je kolegica govorila za SDP, pa oni su poprilično i poznati što se toga tiče i zaista ja mogu čestitati forumu žena SDP-a, jer se one razlikuju čak i poprilično od ovih nekakvih drugih ženskih dijelova, nekih stranaka, barem koje sam ja upoznala. Jer sam dosta radila i edukacija i bila dio tog Hrvatskog srca pri HSS-u. Pri HSS-u se recimo tu događalo da su žene više onako za nekakve stvari tipa kada se peku kolači, kada se idu, da, vrlo malo, znate, ne ide se u dječje domove, dakle za onaj dio za koji ja ne tvrdim da je manje važan, da odmah riješimo taj socijalni dio gdje vi odlazite u dječji dom, gdje vi radite određene akcije i tako dalje. Sve su to dobre stvari, sve su to potrebne stvari, ali nisu jedine. Pazite, žene trebaju graditi onaj politički dio, dakle onaj zakonodavni dio. Onaj dio koji je vrlo važan da bi se stvorila jedna platforma gdje sve zajedno možemo se penjati i ići dalje.
muškarci fantastično u stvari jako vole, pardon, jako vole te, nazovimo, te male dijelove stranaka gdje su žene. Mm-hmm. Jer kao onako stavili su nas u jedan okvir. Jednu hrpu. To je dobro, one se bave humanitarnim radom, to smo pokrili, super, sjedi pet. Ja? Kada se krene u ovo, onda tu počimaju lagani otpori. Znate, jer kod jampu se sad počinjete miješati. Na moć što je jedan put rekla Mirela Holi, čini mi se, kad smo rekli da ona ne zamara svu lijepu glavicu sa tim stvarima. Dakle, to je po meni već onako poprilično seksistički i te bi se stvari trebale mijenjati. Jeste vi, na primjer, kad osjetili to na svojoj koži? Sad smo čuli, SDP je poznat po toj nekakvoj pozitivnim pomacima kada reći o tim ženskim organizacijama unutar stranke. Na koji način evo forum SDP-a djeluje? Vidimo da ste vidljivi kad je, ne znam, Valentinovo dan žena. A koje su još nekakve aktivnosti van tih tipično ženskih dana? Pa mi organiziramo razne radionice, okrugle stolove, javne tribine. Radimo dosta sa svojim ženama. Inače radimo i u samim aktivnostima i stranke, tako da smo uključene u svakim i što lokalnim parlamentarnim izborima. Sad, žene su bile nam jako aktivne i u predsjedničkim izborima. Tako da stalno imamo neke aktivnosti koje su vezane i uz ono klasično stranačko djelovanje, a isto tako radimo i razno razne akcije upravo na osvješćivanju i govorimo dosta o ovoj problematici male zastupljenosti žena. Evo, kad ste spomenuli Valentinovo, imale smo ovo zadnje javnu akciju, izašle smo van i puštale smo onako simbolično papirnate brodiće na kojima smo pisale razne poruke o ravnopravnosti, o jednakosti, o širenju, ne znam, nekakvog zajedništva. I tako da smo htjele svakako iskoristiti i taj dan da ukažemo, da promoviramo ravnopravnost i da ukažemo na problem sve većeg i većeg nasilja koje je sve prisutno, nažalost, i kako i vani, tako i kod nas. Važnu ulogu žene imaju i gradskom vijeću. Prije emisije smo malo zbrajale koliko ih je uopće trenutno. Evo, kolegica je sad rekla šest. Šest. 635, šest. To je po meni poražavajuće. Je, to je jako, jako malo poražavajuće. S tim da ih je bilo više na samome početku, sada, ok, ja sam bila samo zamjena Don Ivanu. Nažalost, trebala sam biti 2 godine prema nekakvoj njegovoj odluci, međutim on je to onako povukao nakon 6 mjeseci. Ali kolegica koja je bila na listi gospodina Keruma i ušla na toj listi je zamijenjena muškarcem. Ja? Dakle, još se i smanjio broj, što je po meni zaista, zaista neprihvatljivo. Ja mislim da se evo, prvi put desilo da SDP ima samo jednu ženu, jel tako, u vijeću, što je korak nazad. Evo, kako se Absolutno. To dogodilo? Možemo dobiti insajderske informacije. Jesu žene bile nezainteresirane? Eto, i nama se dogodilo. Pa definitivno to je jedan problem o kojem mi pričamo. Mm-hmm. Dakle, SDP, mi smo primijetili sami taj problem, pričamo o njemu i unutar stranke i u samom i van stranke, i ono što želimo definitivno je da se to ne ponovi. Da žene više motiviramo na samo kandidiranje, ali isto tako da i pritisnemo malo svoje kolege da. Koji rade, kreiraju te liste, da svakako vode računa da se u buduće to ne ponovi. Dok evo, u prošlome sazivu gradskog vijeća SDP je od 5, ako se ne varam, vijećnika imao 2 vijećnice, ali Sad je bilo nešto ipak bolje. Ajmo prema podacima iz 2013. U Hrvatskoj su žene gradonačelnice u samo 5% gradova i općina, a imamo čak 116 općinskih vijeća bez jedne žene. Pa to je klasika, posebno u malim sredinama. Pazite, vi u malim sredinama gotovo da i nemate, u ovim manjim općinama gotovo da i nemate žene. Jednostavno, na nekakav tradicionalan način se gleda da ženama pomalo tu nije mjesto. Stvari se mijenjaju, ali toliko puževim korakom
da je to postalo pomalo deprimirajuće. Onda ono što je najgore, znate, vi u prethodnom sazivu u Splitu imate veći broj žena, onda odjednom imate manji broj žena u gradskom vijeću. Jednostavno se ne smije ići ispod određenih standarda. Mi se ne pomičemo s mrtve točke što se tiče Republike Hrvatske i Sabora. Se stalno vrtimo oko nekih 25%. Znači, od 153, koliko već ima, 4, više ne znam, 153 čini mi se saborska zastupnika, ja mislim da mi trenutno imamo 38 žena. To je poražavajuće. A možda neće biti ni drugčije ni sa ovim izmjenama. Možda. Morat ćemo ići na nove izmjene. Pazite, ali idemo vidjeti. Ono što je meni poražavajuće je to da smo mi konstantno, mi potpišemo sve moguće platforme. Znate, dušu dat smo za potpisati. Dakle, kad nas Evropska unija pozove, kad nas bilo koje ženske organizacije... Sve prihvaćamo. Sve prihvaćamo. Tu smo fantastični. A provedba je to... Ali onda nakon toga nam provedba zašteka i to je prestrašno. Pazite, ovo što je rekla gospođa Radin, ovo nažalost stoji. Dakle, ovo je bilo uneseno u Zakon o ravnopravnosti spolova već ima godina i godina. Niko se toga nije pridržavao. Niko. Iz jednostavnog razloga, jer nisu bili penali. Znači, ne postoje kazna. A sad će biti sankcije. Sada pade u liste. 17, ja sam čak pričala sa nekim ženama i onda su mi rekle, pa mi mislimo da ipak to nije u redu, kao moglo se ići na kazne. Pazite, ja vjerujem da bi bilo stranaka koje su bile kadre platiti kaznu, nego da im žene budu na listi. Koliko god to izgledalo ovako, da ja možda pretjerujem. Ali vjerujte mi da bi to bilo. I sada me ludo zanima kako će sve to zajedno izgledati krajem godine, jer mislim da je najzad napravljen jedan dobar korak i da vidimo kakva je uopće situacija. Pa onda kad vidimo da su žene strpane na zadnja mjesta, onda se treba boriti za sljedeće. Tako je. Kakav je odnos prema ženama u gradskom vijeću? Jeste osjetili ikakve, ne znam, diskriminacije ili trenutke gdje su vas možda muški kolege omalovažavali ili ima toga? Pa nisam to baš primijetila u gradskom vijeću. Zaista kolege su korektni i odnos je nekako... Postoji jedna doza uvažavanja. Tako da zaista u gradskom vijeću se ne može osjetiti tako. U gradskom vijeću toga nema. Sam bila istina i bok kratko tih 6 mjeseci. Bila sam i dosta aktivna. Neke stvari se nisu ni sviđale nekim ljudima što sam govorila. I međutim, nikad nisam osjetila zaista u niti jednom trenutku neki seksistički ispad ili da sam na bilo koji način stavljena u drugačiji položaj od muških kolega. Nimalo, zaista. Lijepo je to čuti i pohvalno. Došli smo do kraja prvog dijela emisije. Idemo se odmoriti uz jedan reklamni blok. Ostanite s nama. Dođite u Aquamed laserski centar u Splitu, trajno se riješite dlačica, pomladite se ili napravite laserski tretman za akne. Rezervirajte svoj tretman na telefon 021 645 661. Potražite nas na adresi Aquamed Medical Wellness, Paraćeva 13, Split. Više informacija na www.aquamed.hr. Tvrtka Makro d.o.o. i Fenix vodeći su distributeri alkoholnih i bezalkoholnih pića u Dalmaciji. Posjetite nas u Stobreću i Dugopolju ili dođite u jedan od naših diskonata. Organizirate li proslave vjenčanja, krštenja, pričesti, rođendana, obiteljska ili poslovna druženja, restoran Fenix u Dugopolju je pravo mjesto za vas. Dobro nam došli! Brzo i sigurno po Europi s Autohercom i autopoduzećem Imotski. U ponudi su nove međunarodne linije za Austriju i Njemačku. Obavještavamo sve putnike da je u tijeku i akcijska ponuda za liniju Split-Zagreb po cijeni jednosmjerne karte od 95 kuna i povratne karte od samo 152 kune. Informacije i rezervacije na 091 4406 077. Sretan put želim vam Autoherc, autopoduzeće Imotski. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja.
Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Dobro večer, dobrodošli natrag u Osvrt. Nastavljam razgovor sa Majom Dvornik, koordinatoricom za 10. izbornu jedinicu Narodne stranke Reformisti i Slavicom Bartulović-Barać, gradskom vijećnicom i predsjednicom Povjerenstva za ravnopravnost spolova. Evo, Povjerenstvo za ravnopravnost spolova, naša iduća tema. Vjerujem da ima velik broj građana koji uopće ne znaju da ono postoji, čemu služi. Evo, možete nam vi svima objasniti o kakvom je tijelu zapravo riječ. Pa, Povjerenstvo za ravnopravnost spolova grada Splita je savjetodavno tijelo gradskog vijeća koje svojim djelovanjem i svojim aktivnostima, ono zapravo koordinira i provodi aktivnosti na području grada Splita koje promiču ravnopravnost spolova i također pomaže radu gradskog vijeća kroz provedbu samog zakona o ravnopravnosti spolova i nacionalnoj politici za promicanje ravnopravnosti spolova. Građani vam se isto mogu obraćati, ili tako? Tako je, građani nam se mogu obratiti. Mi smo tu da im pomognemo ako imaju bilo kakva pitanja vezana za područje našeg djelovanja. Možemo je pomoći svojim savjetima i eventualno ih uputiti na određene institucije i udruge civilnog društva koje im mogu biti od velike pomoći pri rješavanju njihovih problema. Evo, kazali ste mi prije emisije da pripremate akcijski plan na koja ćete područja biti posebno orijentirani. Pa, akcijski plan je izrađen sukladno nacionalnoj politici za ravnopravnost spolova, tako da sadrži neke mjere koje su razvrstane po tematskim područjima, znači promicanje same ravnopravnosti spolova, jednake mogućnosti na tržištu rada, poboljšanje položaja žena u poduzetništvu, suzbijana nasilja nad ženama i svaka od tih mjera ima i svoje ciljeve. A sami načini provedbe su, dakle, ovise dosta o kreativnosti samog povjerenstva i ono što je nama u planu je organizirati što više radionica, okruglih stolova i raznih kampanja. Posebno ćete obratiti pažnju na imenovanja žena u lokalnim jedinicama, nadzornim odborima. Kakva je sad tu situacija? Imate nekakve podatke otprilike? Pa evo, naravno da ćemo pratiti dalje ta imenovanja. Ono što za sada možemo vidjeti da, evo recimo, možemo dati primjer nekakvih upravnih vijeća, vrtića i ustanova u kulturi gdje je situacija zapravo i dobra. Pa mogu izvući čisto ovako za primjer. Od 4 upravna vijeća dječjih vrtića grad imenuje ukupno 16 osoba, od toga je 8 žena. Ali situacija u nadzornim odborima je jako loša. Dakle, imate recimo na primjeru od 8 tvrtki u vlasništvu grada Splita, grad Split imenuje, čini mi se, 35 osoba, od toga je 9 ili 10 žena. Mislim, to već je naknade. Naravno. Onda gdje su novci, onda nema žena. To nekako tako možemo nazvati. A isto tako bi dodala da se tu opet i vidi da se žene puno lakše imenuju u upravna vijeća, nekakvih ustanova koje u svojim djelovanjima su više vezane tradicionalno u ženu, kroz onaj čisti rodni stereotip. Da, zanimljivo. Vi ste bili u prvom županijskom povjerenstvu. Kako je bilo vaše iskustvo? To je bilo prije nekakvih, koliko se ja sjećam, ima i 10 godina skoro. I onda je osnovano prvo županijsko povjerenstvo. Bili smo jedni od prvih u Hrvatskoj i mislim da nije radilo loše, s obzirom da je bilo prvo
s obzirom da smo onako ad hoc imali ljude iz zaista raznih područja, i iz udruga, i stručnjake, i bilo je muškaraca. Ono što je vrlo bitno i što ja konstantno smatram da je bitno, feminizam je i muški i ženski posao. Dakle, kad kažem feminizam, to je ravnopravnost spolova. Ljudi se obično ježe od te riječi. Dakle, to prvo povjerenstvo, gospođa Ivanka Luetić je u to vrijeme bila predsjednica, pokušavali smo nešto napraviti. Istina i Bog, znate šta, to su bili prvi koraci. Ja sam nakon jedno 3 godine izašla iz cijele priče, iz vrlo jednostavnog razloga. Nas je iz udruge Domine u tom trenutku bile smo 2 i smatrali smo da ne trebamo biti 2, da je dovoljno 1. Dakle, ono što je po meni nedostajalo, nedostaje možda jedan pravi dugoročni akcijski plan. Znate, ne sjećam se da su te 3 godine kada sam ja bila i kada stvorio kako treba. Međutim, ono što je meni poražavajuće, dakle, ipak pratim sve to zajedno, poražavajuće mi je bilo to da, evo, županija je prije mjesec dana imenovala povjerenstvo za ravnopravnost spolova u županiji. Dakle, nakon na pola mandata, ja ne znam u čemu je nastao mm-hmm. problem. Dakle, imali su ženu koja je to po meni korektno radila. Ja ne kažem da ona trebala biti doživotna predsjednica, ali dok niste napravili novo povjerenstvo, dok ga niste imenovali, mislim da je trebao je postojati nekakav kontinuitet. To se jednostavno izrezalo nožem, da bi 2 godine to bilo bez ičega. Evo, sada je to povjerenstvo imenovano. I sad se ja pitam što će napraviti u 2 godine, jer u 2 godine će se možda promijeniti vlast. I sada idemo iznova. Dakle, mislim da bi trebao postojati jedan kontinuitet bez obzira, pazite, to nije nužno, upravo što je Slavica rekla, to nije političko tijelo. Dakle, to je tijelo savjetodavno. Ono je na pomoći bilo kome. Dakle, da li su lijevi, da li su desni, nije bitno. Trebao bi postojati jedan kontinuitet. Znate, da jednostavno nemamo ovakvih rupa. Ovo sada je jednostavno po meni ispalo smiješno. Evo, čuli smo u prilogu žene u ruralnim sredinama. Imamo nekakve silne planove, a tko će to pogurnuti, tko će to napraviti? Htjeli ste nešto komentirati? Pa da, dodala bi da se zapravo, ono što je važno za znati, da su zapravo županije obveznici organiziranja povjerenstava, gradskih i općinskih, da. Zapravo županijskih, dok sa gradovima i općinama više to bazira na preporuci, ali evo, grad Split ipak ima kontinuirano svoje povjerenstvo. I to je recimo jedan korak unatrag, jedan ozbiljni korak unatrag koji se dogodio ovoj sada garnituri u županiji, a koji se nije trebao desiti. Jednostavno se ovo nije trebalo desiti. Trebalo je napraviti još jedan korak naprijed, trebalo je možda cijeli taj proces unaprijediti i mogao se unaprijediti. Oni su jednostavno zatvorili priču na 2 godine i sada ovi startaju gotovo od početka. Dakle, takve stvari se ne rade. Jednostavno se takve stvari ne rade i tu bi se trebao stvoriti jedan konsenzus između stranaka i što se tiče i žena u strankama, da ne smijemo imati takve prekide. Znate, inače je opet to sve pro forme. Jer onda imate samo jednu formalnost. Eto, znate, kao ok, rekli su nam gore da gospođa Radin je prozvala, pošto ona prozvala, mi smo sad osnovali, sjedi 5. I čini mi se da je jedan jedini muškarac u povjerenstvu za ravnopravnost spolova i da je on iz SDP-a. Iz SDP-a je. Jedan jedini, pazite. Kad se govori o povjerenstvu za ravnopravnost spolova, po meni bi tu trebao biti gotovo podjednak broj žena i muškaraca. E, pazite, mi bez muškaraca ne možemo ići na ravnopravnost spolova. Znate, mislim, bilo kakve borbe, bitke su postale smiješne. Mi trebamo ići na dogovor. Mi trebamo to raditi zajedno. Jer mi smo u zajedničkom poslu. Vi danas da pitate bilo koga u Hrvatskoj ili demokrata, on bi se naljutio. Svi su demokrati. Međutim, kad nekoga pitate li feministe,
Čak i žene. Žene će vam reći, ja sam za ravnopravnost spolova, ali ja nisam feministkinja. To je jedna takva notorna glupost da je prestrašna. Feminizam znači ravnopravnost spolova. Dakle, dok muškarci ne shvate da je feminizam nešto dobro i za njih, da je ravnopravnost spolova dobra i za njih i da zajedno možemo napraviti bolje, od toga nema ništa. I zato mislim da bi zaista i u ovim povjerenstvima trebao biti jedan ozbiljniji broj muškaraca, ali ne jedan. Mislim, eto, ko za ukras, eto, imamo jednog muškarca. Evo, u gradskom je malo drugačija situacija. Od 7 članova članica, 3 su muškarca. Da, što se tiče povjerenstava, ima, rekli ste mi da ima jedan poveći problem za cijelo ovo područje, Caritasovo sklonište za žene, to jest nećemo prozivati kao tako, nego potreba osnivanja jednog pravog skloništa koje će funkcionirati kako treba, koje će moći primati veći broj žena. To je isto možda sad problem što nije bilo tog povjerenstva, pa možda nekakve povezanosti između gradskog, županijskog, ipak to financiraju jedni i drugi. Pa evo, mi smo se baš kao povjerenstvo na jednoj sjednici pozabavili i tim pitanjem skloništa za žene žrtve nasilja. I dakle, Caritas ima sklonište za žene i djecu žrtve nasilja, ali je Caritasov problem što ima premali kapacitet. Pa smo tako došli do nekih podataka da su u posljednje 4 godine da je zaprimljeno 78 zahtjeva. Od toga ih je realizirano 28, odnosno 28 žena je zbrinuto plus 21 dijete. Znači negdje oko 48 zahtjeva je ostalo odbijeno zbog nedovoljnog kapaciteta. I onda se tu događa problem da Centar za socijalnu skrb pronalazi rješenje u drugim gradovima i županijama, i to je isto dodatno još stresno za samu žrtvu. Jel? I evo, imamo i podatak da se u tom samom procesu 7 žena vratilo zapravo svojim domovima. I to će biti nasljednici. Jedan da. Od vaših fokusa djelovanja povjerenstva, malo to pogurati, cijelu tu priču. Pa definitivno ćemo ići u tome smjeru. I ono što bi samo htjela nadodati je još to da grad Split i pomaže. Dakle, ono i sufinancira Caritas ovo sklonište i mislim u podjednakom iznosu, nešto oko 90 tisuća. Županija, 50-50%. Da, 50-50. Ali znate što se događalo? Prije nego je Caritas to preuzeo, to je radila jedna udruga. Desilo se to da udruga jednostavno zbog problema unutar udruge to nije više mogla raditi. I u jednom periodu jednostavno sklonište kao takvo nije ni funkcioniralo. To je jednostavno sramotno za ovaj grad i za županiju. Pazite, radi se o jednom jedinom stanu. To je stan od nekakvih 110-120 kvadrata u kojemu ne može stati ni puno žena ni puno djece. A najčešće žene idu djecom. Pazite, u cijeloj toj situaciji najgora vam je situacija kada se žena sa djetetom vrati nasilniku. Jer bez obzira, vi prođete sve te protokole formalno, zna se kako policija postupa. Znate ono, mi smo donijeli dobre zakone i sad u onome formalnom dijelu mi se toga i držimo. Međutim, ženi treba pomoć. To su najčešće nezaposlene žene. To vrlo često tu bude incestualnih situacija koje su prestrašne. Tu bude svega. I zaista je potrebno, upravo što je Slavica rekla, i sada vi to žene šaljete. Znate, ono, po raznim gradovima, to im je već dodatni šok. One jednostavno nisu spremne. Njima treba psihološka pomoć, njima treba materijalna pomoć. Ja sam radila radionice poduzetništva za te žene i čula prestrašne priče. Dakle, nama je potrebna jedna dobra, sigurna kuća za početak. To je minimum. To je zaista minimum. Ona ne treba biti nužno u centru grada, ali ona treba biti na području županije. Dakle, nešto gdje je povezano sa policijom, gdje bi te žene zaista se mogle odmaknuti, početi od početka, jer njima je potrebno sve. Pazite, to što one doživljavaju, to su jednostavno prestrašne priče. Udruge se jako puno trude i rade posao institucija, niti su kapacitirane, niti su plaćene. I to je istina. Bez obzira što neki mislili o udrugama, udruge zaista obavljaju posao za koje vrlo često i nemaju dovoljno kapaciteta, ne mogu platiti psihologe, ljudi rade volonterski, ali ne možete vi taj posao obavljati volonterski. To mora biti profesionalno. Znate,
I to mora zaista se ubrzati, neke stvari se moraju ubrzati, jer vrlo često nasilnik vam bude tu, vi njega ne možete maknuti iz prostora i stana, tu vam bude svega. To je jedno vrlo ozbiljno pitanje. Vrlo ozbiljno pitanje, o tome ćemo svakako pričati u osvrtu. Evo, nadam se da će povjerenstva i županijsko i gradsko nešto pokrenuti. Pa mi ćemo svakako kao gradsko povjerenstvo kontaktirati sad novo županijsko povjerenstvo i pokušati naći neke zajedničke modele i predložiti nešto kako gradu Splitu, tako i županiji, jer mislim da je ovo problem u koji se zajednički treba uključiti i županija i grad. Da, to je ovo baš pitanje i tema emisije što žene isto mogu napraviti za druge žene. Idemo mi malo na lakše teme, a možda se nećete složiti s tim. Vidimo, imamo predsjednicu, ženu, Kolindu Grabar-Kitarović. Vidimo da se i vode brojne polemike oko njenog odjevanja. Viđamo li to kad je riječ o muškarcima, jer se njima gleda koje su boje kravate, obukli, odijela, modni dodaci? Definitivno ne, ne u tolikoj mjeri koliko se to komentira ženama, i mislim da je jednostavno tu i uloga medija presudna, ali nekako se često puta pokušava ženu opet stereotipno prikazati i više govoriti o tome što je ona obukla, kako se našminkala, koju torbu nosi, umjesto da se govori o ženinoj stručnosti i onome što ta žena zapravo radi. Jesu li žene krive možda? Pa ja mislim da je to jednostavno, mi danas imamo u svakoj novini, u stvari sve naše novine su postale žuta štampa na određeni način. I takvi su na mediji. Ono što pogledate, najviše idu ti nekakvi in magazini, tako, nekakve emisije tipa Sve u šest, ovo ono, koje već. Tako da... A u novinama Golotinja stalno. Da, ono, spektakli, ovo ono, i tako dalje. Što se tiče gospođe Kitarovi, zaista puno više se govorilo o onome kako je ona izgledala za vrijeme same inauguracije, kako se žena oblači, i vrlo često izađe tako u novinama, je grozan kaput, trebala je ovo, je ovakva frizura, da li je jedno kilo više ili kilo manje i tako dalje, kako je ušla u auto i da li se on se vidilo koljeno ili ne. Mislim, zaista smiješno. O Josipoviću to niko nije pričao. Dakle, po meni je bitno da se neke stvari mijenjaju. Po meni je bilo vrlo loše u cijeloj inauguraciji. Ono što sam zapamtila, što je žena dala prisegu kao predsjednik Republike Hrvatske. To je ono što je mene osobno zasmetalo u cijeloj priči. A da li je ona imala nebesko-plavi kaputić ili je imala Chanel cipele ili ne znam šta, i kako on je izgledao suprug iza nje, to je zaista nebitno. Ja sam zadovoljna za sada sa gospođom Kitarović. Mislim da se radi zaista o jednoj ozbiljnoj ženi, žena koja je obrazovana, koja do sada zaista sa ničim nas nije ni blizu sramotila, nego je žena koja zna svoj posao. I mislim da ovo i također jedan lijep i dobar pomak da imamo i predsjednicu države, i nadam se da će se i prisega mijenjati. A to kako se netko oblači, mislim, to je zaista smiješno. Pazite, za gospođu Koli su se više gledali njeno oblačenje nego što je žena zapravo govorila. Mislim, a ta žena, sve možemo govoriti, nekome se može manje ili više sviđati, ali radi se o jednoj pametnoj i obrazovanoj ženi. Jeste ikad osjetili na svojoj koži, to znači ono, moraš nešto mijenjati, to nije prilično, dolično. Evo, vidjeli smo u slučaju kod gospođe Holly, šminka, malo drugčija stil odjevanja. Je li to problem u politici kod žena? Je li žena može imati svoj stil? Pa ja cijeloga života imam neki svoj stil. Pa ja isto mislim da žena može imati svoj stil i da žena nekako... Pa više gledam na to da mijenja svoj stil po nekoj vlastitoj potrebi, a ne zbog nečega što je netko rekao, iako se kod nas stvarno često potencira to da se žene komentira na taj način, ali zaista ne vidim zašto bi mi to trebale tako ozbiljno. Pa, ne znam, pazite, postoji nekakav poslovni bonton. Normalno je da vi nećete doći na nekakvu sjednicu gradskog vijeća u nekakvu usku haljinu, ljuto dekoltirani, nešto što je možda primjereno nekakvoj svečanije večeri ili nekakvoj opuštenoj atmosferi. Dakle, u svemu postoji nešto što se zove poslovni bonton. Međutim, taj poslovni bonton nije krut. On nije sad stvar nekakvog odijela, nekakve, šta ja znam, košuljice i suknjice i tako dalje. Dakle,
Da pače, različitost je lijepa i žene su tu vrlo kreativne. Meni je recimo, evo, kod gospođe Kitarović posebno zasmetalo to što su svi mediji govorili, dobili smo predsjednicu sa umjetnim trepavicama, jer se to strahovito vidjelo. Mislim, to je jedna stvar koja je po meni neprimjerena. Dakle, za sve postoje nekakvi okviri, za sve postoji nekakav nivo i kad se to ne prelazi, mislim, kreativnost je da pače vrlo poželjna. Kad smo kod stila, naišla sam na jedno istraživanje što žene lideri unose u politiku, psihološka i radna obilježja, njihov stil vođenja, interes i perspektive. Jedno istraživanje sa Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. U tim člancima se navodi kako su žene sklone pobjednik-pobjednik, a muškarci pobjednik-gubitnik pristup u pregovorima u politici. Je li to isto nekakva predrasuda? Znači, žene, da, muškarac, ono, mora pobjediti. Ili je jedan pobjednik, ili jedan gubitnik. Zapravo se hoće reći da su žene više tu spremne na dijalog, na nekakvu kooperativnost i to. Pa ja ne bi to baš uzimala na taj način, jer mislim da i to stvara određene podjele i da je to dosta isto temeljeno na raznim stereotipima. Možda to je u tome istraživanju se pokazalo kao nekakav dobar statistički podatak, ali ne mislim da to nužno mora biti u realizaciji tako i da to je baš pravilo. Kako vi gledate na to? Pa znate šta, mi smo radili neka istraživanja vezana za poduzetništvo i u poduzetništvu se recimo vidjeli da žene više vole taj jedan topliji odnos, izravniji odnos, da više gledaju na osjećaj svojih zaposlenika i tako dalje. Dakle, možda u tom dijelu bi se s jednim dijelom složila, ali ne mislim da su svi muškarci ono tipa pobjednik, gubitnik, niti da su sve žene tipa da moramo svi biti pobjednici. Dakle, to ovisi zaista o tipu osobe. Međutim, žene zaista unose nešto novo i u politiku, ukoliko idu sa tim našim ženskim principom, a to je da pokušavaju zaista više ući možda u onaj emocionalni dio, shvatiti stvari na možda jedan drugačiji, mekši način. Muškarci imaju onu brzu energiju, onu energiju koja trenutačno rješava stvar. Mi smo možda malo sporiji, ali smo temeljitije. Znači, stil vođenja ipak ovisi od osobe do osobe. Ne možemo generalno uvjeriti. Bilo kakvo generaliziranje. Ne možemo generalizirati, ali opet ćemo upasti u zamku. Opet su stereotipa. Predrasuda i stereotipa. Evo nešto što je meni osobno zanimljivo. Autorice navode kako žene, upravo zbog područja u kojima su tradicionalno prisutnije, kao što su odgoj, obrazovanje, zdravstvo i slično, imaju znanje i uvid u neke probleme i teme koje muškarci nemaju, te su stoga za njih i zainteresiranije. Drugim riječima, isključenjem žena iz procesa odlučivanja, njihovi se interesi nedovoljno zastupaju u donošenju političkih odluka. Zar nam ne bi trebao biti nekakav cilj da smo prisutne u drugim područjima, osim tom klasičnom, tradicionalnom ženskom, odgoj, obrazovanje, socijalna politika, ne znam. Pa mislim da, pazite, to je ono upravo što i Slavica govorila, imamo stereotipe. Dakle, žene se zaista, to je istina, mi se više brinemo o obitelji i možda su nam ta neka područja, natalno starima, nemoćnima, djeci i tako, bliža su nam ta područja. Međutim, žene se sve više interesiraju i za druga područja. I ovo ne bi trebalo biti nužno. Međutim, ono što bi trebalo biti nužno, znate, gdje su novci, tu je moć i tu je utjecaj. Mi već dugo ženske udruge govore o jednoj stvari koja bi trebala biti bitna i koja bi se po meni trebale sva povjerenstva pozabaviti što se toga tiče, a to su rodno osviješteni proračun. Znači da ti proračuni budu primjereni i za žene i za muškarce. Znate, onda bi se i sama moć drugačije disperzirala. Znate, ne bi žene samo bile u onim dijelovima gdje, jer sve ovo socijala, sve vam je to potplaćeno. Da, ja bi se samo isto, slažem se, ali bi se nadovezala i na to da to je zapravo dosta toga je već u samome obrazovanju i u odgoju, jer se žene nekako već potiče zapravo na određena zanimanja. Radi se razlika između ženskih, takozvanih ženskih i muških zanimanja.
Ja vam moram vas obavijestiti da smo došli do kraja emisije. Ostalo je još otvoreno puno pitanja, ali puno toga smo se i dotaknuli. Hvala vam puno što ste bile gošće Osvrta i želim vam uspjeha u vašem daljem radu. Hvala lijepo. Hvala vam. Eto ga, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog Osvrta. Gledajte nas i za tjedan dana. Laka vam noć.